Dobar večer s novinite na televiziji Caribrod. Započvame s akcentito od nje. Сотрудничеството меѓу Србија и Болгарија врху изграждането на инфраструктурни врски меѓу двете соседни страни, меѓу најважните теми на бизнес форума, провел се днес в Ниш. Вчера пуснаха околу 7 километрова нова магистрала в пълен габарит по крај Пирот и Градиње. Правителството на Република Србија отпусна 15 милиона динара за помош на социјално уязвимите категории граждани во општина Димитровград. Фудбалистите на Балкански победиха Лужница с резултат 3-0, баскетболистите на Димитровград претрпјаха загуба од РТБ Бор. Утре в 17 часа и 15 минути официјално пристига пролета. Првите пролетни дни ще преминат в зимни условија с температури околу 0 градуса и со сняг. Българският вице-премиер Дончев заяви, че България, като председател на Евросъюза, иска в европейския дневен ред да постави въпроса за разширяването на Евросъюза, особено на Западните Балкани. Дончев заяви, че в разговорите с сръбския вице-премиер иска да се съсредоточи точно върху инфраструктурните проекти. Той призова бизнесмените от двете страни да се възползват от възможността да се опознаят помежду си и добави, че има място за допълнително увеличаване на външната търговия. От Ниш, Олгица Величков. Днес в Ниш се състоя Сръбско-български бизнес форум. В офицерския дом край Нишава се събраха над 100 бизнесмени, хора, представители на малкия и средния бизнес от Сърбия и от България, за да чуят какво могат да им предложат от ръководствата на Република Сърбия и Република България. Представител на сръбската власт беше госпожа Зорана Михайлович, вице-премиер на Република Сърбия, а от българска страна господин Томислав Дончев, заместник премиера на Република България. Марко Чадеш, председател на Стопанската камера на Сърбия, също взе участие в представянето на условията за инвестиране в Сърбия. Вчера бе пуснато движението по 7 км автомагистрала в пълен габарит по край Пирот, както и в зоната на пътния възел Димитровград Исток. Душан Миук, шеф на проекта Исток на коридори Сърбия, оповести пред радиотелевизия Цариброд, че работите на моста номер 6 по край Градиње и на пътния възел Димитровград Запад, както и укрепването на откоса Градиње, ще приключат до края на јуни. U nedelju, nešto posle 8 sati, saobraćaj je nedaleko od Sopotske petlje sa starog magistralnog puta usmeren ka tunelu Sarlah na početkom januara izgrađenu desnu stranu autoputa. Time je u javni saobraćaj pušteno nešto više od 5 km autoputa u punom profilu, gde se do sada saobraćaj odvijao dvosmerno na dve kolovozne trake. Isto to učinjeno je na delu autoputa kod useka Gradinje i u zoni petlje Dimitrovgrad Istok do benzinske stanice OMV, gde se saobraćaj do sada odvijao devijacijom i jednom stranom autoputa. Iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture od potpredsednice vlade dobili smo jasan nalog da se novo izgrađen deonica autoputa puštaju saobraćaj što pre, bez ikakve kompe, a u korist svih građana, korisnika javnog saobraćaja. Od Niša do granice sa Bugarskom u funkciji je trenutno oko 60 km autoputa od 86,8 koliko se gradi na istočnom kraku. Završeno je i 9,5 km autoputa koji nije u funkciji od Proseka do Bancareva. Поради активиране на свлачиште на строителната площадка на коридор 10 при Градиње, в петък сутринта бе прекъсната доставката на ток на потребителите в селото. Аварията е отстранена в събота вечерта, когато доставката на ток бе отново нормализирана. От коридорите на Сърбия оповестиха прилагане на допълнителни мерки с цел в бъдеще да се предотвратят подобни ситуации. Правителството на Република Сърбия отпусна 15 милиона динара за помощ на социално най-уязвимите категории граждани в община Димитровград. Средствата са предназначени за общо 1000 лица, ползващи социални помощи, заяви директора на Центъра за социални грижи Анита Марков. Сектор за социално защиту и бриго о породици ресорног министарства уважио е захтев общине Димитровград и одобрио значајна средства за помощ социално угроженим граѓанима. Корисници кои немају никаква примања први ќе добити по 15.000 динара, а касније ќе бити одлучувано по захтевима остали граѓана, сазнаемо од директора Димитровградског центра за социјални рад Аните Марков. Оно што смо ми до сада радили, то су ти критериуми ко може да узме такву еднократну помоћ
i ono što ćemo raditi u narednoj nekoliko meseci, da tako kažem, su pre svega korisnici koji nemaju nikakve prihode. Znači, da bi dokazali, naravno, mora da postoji sva dokumentacija, da zaista ta porodica nema nikakve prihode. I ono što je takođe bitno da spomenem, mi smo imali preko 1300 zahteva i tako da ja se nadam da će zaista većina tih korisnika koji su podneli zahteve da dobije jednokratnu pomoć. U praksi se često dešava da građani traže jednokratne pomoći zbog neizmirenih dugovanja za komunalije, struju i slično, pa je ovo dobra prilika da novac iskoriste kako bi izbegli prinudnu naplatu, preko izvršitelja savetuje Markova. Sponzor sportskog bloka, stomatološka ordinacija dr. Bora Pirot. Put do zdravog i lepog osmeha počinje od nas. 17. je krgna zona Jug futbolistite na Balkanskih sabota na Sporten kompleks Park Vokražno to derbi nadigraha od Bora na Lužnice od Babušnice s klasičesko to 3:0. Stazi pobeda Dimitrovgradskite futbolisti za tri krački se dobližiha do lidera v klasirane to Dubočica od Leskovac. U utakmici koja je imala svoj uvod van terena, dimitrovgradski fudbaleri su pred možda i rekordnim u ovoj sezoni brojem gledalaca od samog starta stavili do znanja da neće biti popusta za okružne rivale, pa je Stojanov već u prvom minutu imao veliku priliku i bio zamalo neprecizan. Gotovo istovetna situacija i epilog sa istim akterom viđeni su u osmom minutu. Ja bih najprije čestitao igračima Lužnice na jednoj fer i korektnoj borbi i poželio im da do kraja prvenstva ostvare svoj cilj u ovom trenutku, a to je opstanak u ovom rangu takmičenja. I mislim da ova ekipa i po uslovima koje ima i po igračkom kvalitetu, kadru, to i zaslužuje. Sve čestitke igračima Balkanskog na onome što su pružili i onome što su izdržali tokom protekle nedelje, sav taj pritisak. Raduje me što smo ostali jaki na nekom tom psihičkom planu i sve ostavili u slačionici, sve te priče. Pokazali smo da smo ipak mi jedan ozbiljan klub na koji treba ozbiljno da se računa i da ne može niko sa strane da na ovaj ili onaj način manipuliše igračima i samim klubom. Posle ovog kola dimitrovgradski fudbaleri i dalje su treći na tabeli sa 36 bodova, pet manje od lidera Dubočice koja je u ovom kolu pretrpela iznenađujući poraz na svom terenu od Puste Reke rezultatom 1:0. U narednom kolu Balkanski gostuje u Orašju ekipi budućnosti koja ima 10 bodova manje od dimitrovgrađana i zauzima osmo mesto na tabeli. Sponzor sportskog bloka, stomatološka ordinacija dr. Bora Pirot. Put do zdravog i lepog osmeha počinje od nas. Utrev 17:15 oficijalno započva proleta, saopštiha od astronomičesko to družestvo Ruđer Bošković. Sa što to vreme, za žitelite na južno to polu Kalbo započva jesenta. V denje na proletno to ravnodenstvije, denje v Dimitrovgrad šte prodolži 12:08. A prezno šta meždu sabota i nedelja, 24. i 25. mart, šte preminem k mljatno to časovo vreme, kogato strelkite na časovnicite, trijapva da premestim sedin čas napred. I ostava da vidim prognozata za vremeto. Pored sinoptiците utrev povечето rajoni se očakva oblačno vreme s dežd, mokar snjag i snjag, kato vjatra šte je do umeren od severozapad. V južnite časti na stranata šte je potoplo s do umeren jugozapaden vjatar. Minimalnite temperaturi šte se dvižat между -4 и 4, maksimalnite od 1 na severozapad do 13 градуса na jugoistok na stranata. V Dimitrovgrad šte je oblačno s vremeni deždovaleži i s do umeren zapaden i jugozapaden vjatar. Minimalnata očakvana temperatura 3, maksimalnata 10 градуса. Srijada šte je oblačno i studeno sa snjag, na jugoistok s dežd i mokar snjag. V četvrtak prez denje od kam jug se očakva uveličenje na oblačnosta sa snjag, a v kraja na denje i prez nošta i obilni snegovaleži. Vjatra šte je umeren, dosilen, glavno od istok. Maksimalnite temperaturi šte sa между -3 на jug i 3 градуса на северна страната. Oblačno i studeno sa snjag šte i v petak, kato pre sredate na denje valežite šte spirat, najnapred v severnite rajoni. Zatopljene možem da očakvame prez vikenda.
Край на новините още веднъж акцентите от деня. Сътрудничеството между Сърбия и България върху изграждането на инфраструктурни връзки между двете съседни страни между най-важните теми на бизнес форума провел се днес в Ниш. Вчера пуснаха около 7 км нова магистрала в пълен габарит по край Пирот и Градиня. Правителството на Република Сърбия отпусна 15 милиона динара за помощ на социално уязвимите категории граждани в община Димитровград. Футболистите на Балкански победиха Лужница с резултат 3-0. Баскетболистите на Димитровград претърпяха загуба от РТБ Бор. Утре в 17 часа и 15 минути официално пристига пролета. Първите пролетни дни ще преминат в зимни условия с температури около 0 градуса и със сняг. Гледахте новините на телевизия Цар и Бродлека и спокойна вечер ви желаем! Sponzor sportskog bloka, stomatološka ordinacija dr. Bora Pirot. Put do zdravog i lepog osmeha počinje od nas. Na zameni vodovodne mreže u delu ulice Sutjeska ove nedelje radiće se u delu ulice od biblioteke do mlekare Stara planina u kom ima mogućnosti da se polovina kolovoza nesmetano koristi za saobraćaj. Vrednost investicije kompletne zamene vodovodne mreže i asfaltiranje dela ulice ukupne dužine oko 450 metara. Sutra u većem delu zemlje sunčano i toplije, samo će u južnim i centralnim predelima biti više oblačnosti, ujutru ponegde sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 20 do 25 stepeni. U Dimitrovgradu prepodne promenljivo oblačno, ujutro sa uslovima za slabu kišu. Sredinom dana očekuje se razvedravanje. Vetar slab severoistočni, minimalno očekivana temperatura 9, maksimalna 22 stepena. U studiju je paroh Jerej Dimitrovgradski i Siniša Buvač. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na vas. I da najavimo koji je to kulturni događaj koji nam predstoji u subotu. Igrom slučaja prvo da ispričam kako smo uopšte došli na tu ideju. Igrom slučaja upoznajem jednog gospodina, baš pričam o sofijskim dečacima jer sam bio impresioniran njihovim gostovanjem u Japanu, kroz čitav faktički Japan, Kyoto. Bili su u Tokiju i ostalim nekim većim metropolama japanske države. Moje posete jeste razgovor sa poljoprivrednicima, ali i razgovor sa onima koji otkupljuju poljoprivredne proizvode od naših proizvođača. Danas sam imala priliku da posetim jednu zaista izvanrednu mlekaru, mlekaru koja ima svoju tradiciju veće, ali i koja planira da proširi svoju proizvodnju.
osnovnoj školi je održan roditeljski sastanak za učenike četvrtog razreda sa predstavnicima KIC-a Caribrod i Generalnog konzulata u Nišu radi dogovora oko organizovanja jednodnevne ekskurzije do Velikog Trnova, nekadašnje bugarske prestonice. Ekskurzija se organizuje uz finansijsku pomoć Državne agencije za Bugare u dijaspori. За втори пореден път тази година четвъроклассниците от основното училище Христо Ботев ще заминат на еднодневна екскурзия в България. След като в началото на януари посетиха София, този път отиват до старопрестолния град на България – Велико Търново. Идейният организатор е културно-информационният център Цариброд с подкрепата на Генералното консулство в Ниш и Държавната агенция за българите в чужбина. Така че ще бъде едно продължение на първото посещение в град София. Така че ние продължаваме с позитивните събития, организирани от Културно-информационния център с голямото съдействие на директорката на основното училище, госпожа Катерина Симеонов. И мисля, че това е нещо, от което всички деца са доволни и щастливи. Катерина Симеонов, директор на училището, е убедена, че отзива на родителите този път ще е още по-голям, отколкото при първата екскурзия, тъй като децата са останали доволни от посещението си на София и нейните забележителности. Спонзор спортскот блока – стоматолошка ординација доктор Бора Пирот. Пут до здравог и лепог осмеха почиње од нас. Днес започнаха работите върху подмяна на водопровода на улица Сутяйска от гимназията до млекарницата Стара планина. После комплетне замене водоводне мреже и асфалтирања дела улице Сутјеске од стационара до млекаре Стара планина, данас су почели радови на преосталом делу улице. Прва фаза радова изводи се на деоници од гимназије до библиотеке и захтева потпуно затварање улице за саобраќај, објашњава Васил Ташков, технички руководилац јавног предузеће Комуналац. Kao što smo i najavili još prošle godine u planu za 2018. Znači je planirana druga faza radova, to jest od početne šahte do ovamo gde stojimo kod gimnazije do mlekare Stara planina. To je negde dužina oko 450 metara. Znači juče smo krenuli sa pripremnim radovima i danas smo već krenuli sa prvom zamenom cevi iskopavanjem. Znači krenut ćemo da radimo od ove raskrsnice pa do biblioteke fazno. Ovo je jedna od tri gradske saobraćajnice na kojima se planira zamena vodovodne mreže ove građevinske sezone. Posle završetka radova u Sutjeskoj u planu je zamena vodovoda i u ulicama Svetosavska i Hilandarska. Dobroveče, poštovani gledalci, gledajte emisiju Aktuelno. U toku je predizborna kampanja za predstojeće predsjedničke izbore zakazane za 2. april. Mnogo je tema koji predsjednički kandidati u svojoj predizbornoj kampanji govore pred biračima, a jedna koja nekako čini mi se da je po strani, a to je turizam, privredna grana koja je poslednjih godina zaista u usponu i beleži dobre rezultate što se tiče nastupa na brojnim međunarodnim sajmovima. Srbija zaista ima šta da ponudi, no kakve veze ima politika i turizam, u stvari ima dosta toga. Da sebe i svoje porodice uvedete u još jedan period stabilnosti i prosperiteta i za vas i za sve nas zajedno. Hvala vam na učešću u emisiji, želim vam uspeha na predstojećim izborima. Hvala vama na gledanju, prijatno.